evo rezultata Limača na 300 metara. Dakle, prvi je Marin kolega iz atletskog kluba Agram sa rezultatom 51.84. Drugi je Mateo Vale iz atletskog kluba Albola sa rezultatom 52.54. Treći je Jakov Kuprešanin iz atletskog kluba Fit sa rezultatom 53.30. I četvrti je Mateo Butarac iz atletskog kluba Agram i peti Filip Talijan Babić iz atletskog kluba Agram. Čestitke curama i dečkima na super rezultatima. 600 metara, mlađi kadeti, imamo 6 prijavljenih natjecitelja. Momro Demel, Vigo Beranović, Marko Zagorac, Pavle Božić, Pito Geršak i Relja Božić. To su nam natjecatelji Agrama i jedan natjecatelj iz Fita, pa ćemo vidjeti kako će se oni snaći u ovoj utrci koja također uskoro očekuje start. Thank you.